Na izložbenom prostoru tvrtke Aqua Steel posjetitelji su bili u prigodi doznati sve informacije o kupaonskom namještaju i opremi, iznimno važnom segmentu kada govorimo o gradnji ili uređenju naših životnih i poslovnih prostora. Ova je tvrtka osnovana 1998. godine s vizijom da, prateći potrebe tržišta, postane inovativan proizvođač kupaonske opreme prepoznatljiv po kvalitetnim proizvodima. Zahvaljujući stalnim ulaganjima u sve naprednija tehnološka rješenja u proizvodnji, te suradnji s renomiranim europskim brendovima, Aqua Steel je već nakon nekoliko godina poslovanja postao sinonim kvalitetnih i modernih rješenja za kupaonice. Proizvodni program tvrtke Aqua Steel predstavlja širok asortiman akrilnih, kupaonskih, hidromasažnih te tuš kada, staklenih tuš paravana, masažnih i parnih kabina, masažnih stupova, kupaonskog namještaja te proizvoda od kompozitnih materijala kao što su umivaonici proizvedeni tehnologijom sintetskog mramora Siman te modernog materijala E-Stone. Naglasimo i mogućnost izrade staklenih paravana za tuš kade i kupaonske kade po mjeri, što predstavlja iznimnu pogodnost za klijente. Uz 4 proizvodne jedinice sa 470 zaposlenika, ovdje s ponosom ističu odjel za istraživanje i razvoj zadužen za dizajn i testiranje proizvoda izrađenih prema najvišim europskim standardima. Pored iznimnih rezultata na hrvatskom tržištu, sve navedeno prepoznalo je i tržište Europske unije, na kojem tvrtka ostvaruje većinu ukupnih prihoda. Zaključimo, nedvojbeno je kako proizvodni program tvrtke Aqua Steel uz atraktivan dizajn i vrhunsku kvalitetu predstavlja idealno rješenje i za najsloženije kupaonske konfiguracije. Slogan 20 godina strasti prema kupaonicama zapravo govori sve.